komentiraju oni koji su potpisali taj zahtjev, a vidjet ćemo. Nek se očite onaj kome upućen. Bi se trebalo otvoriti, bilo je naravno dosta razgovora oko toga, arhive da se istraži kakva je čija uloga bila, ljudi koji su imali itekako važna dostignuća u Domovinskom ratu u prijašnjem režimu. Jesu li surađivali, nisu li surađivali, jesu li bili bitni, jesu li bili bitni. Trebali naprosto otvoriti sva vrata i... Arhivi su što se tiče pozitivnog zakonodavstva, to je zakona koji smo mi donijeli čini mi se 2018. otvoreni, prema tome ja ne vidim, niti sam čuo da je bio bilo kakav problem od kad smo donijeli taj zakon u pristupu arhivima bilo koga nekog istraživača ili bilo koga drugih, prema tome to je tema apsolutno. Se navaram. Nek se očituje predsjednik o toj temi, to je ostalom zahtjev upućenja. Kako je vaš stav o tome? Pa nek se on preočituje. HDZ je rekao svoj stav danas, nema razloga da ga ponavljam. Njemu se šalje zahtjev za pomilovanje. Je li vas iznenadio Ante Gotovina koji je dao također potporu? Pa nema potrebu da to komentiram, sve su rekli kolega danas. Jeste li vidjeli njegovo uključenje? Ne. On kao argument navodi poodmaklu životnu dob, zdravstveno stanje, ali i njihov doprinos državi. Može li bi to... Govorio sam sad. Razgovarali ste s ukrajinskim predsjednikom, predani su i službeno dokumenti, odnosno upitnik. Kada očekujete da bi mogli dobiti status kandidata? Hoće li to možda biti negdje do lipnja ili... Pa oni nisu predali upitnik, oni su predali odgovor na dio pitanja, prije svega na političke kriterije. To se dogodilo, kao što znate, jučer, o tome sam razgovarao s predsjednikom Zelenskim. Ideja je da Europska komisija sada pripremi jednu vrstu stava, mišljenja, onog čuvenog avija, ako se sjećate njega prije podosta godina kojeg je Hrvatska čekala, a rasprava je predviđena u lipnju. Moj stav vrlo jasan, Hrvatska je prigodom ovog boravka u Kijevu potpisala deklaraciju, izjavu o podršci europskom putu Ukrajine. Mi želimo njima i politički pomoć na razini Europskog vijeća i savjetom i stručno, kao što smo radili i do sada, i ja vjerujem da Ukrajina zavređuje neku vrstu posebnog statusa. Dakle, ne trebamo sada očekivati da će neko preko noći postati članica Europske unije, pogotovo ne u jeku ruske agresije. Mislim da to su svi svjesni, ali jednu vrstu tješnje institucionalne poveznice sa intenzivnim odnosima svakako dajem ih. Na tom tragu podržavamo sva moja izlaganja, to ćete čuti sutra popodne u Saboru. Na Europskim vijećima su baš bila na tom tragu.